Ej, di si? Ej, bog, masturbirao sam. Dobrodošli u moj novi video. Danas odgovaramo na jedno interesantno pitanje. A to pitanje je... koje voće bačeno sa prvog kata zgrade na livadu će preživjeti? Dobar dan, danas ćemo raditi picu. Dođite sa mnom u kuhinju. Fak. I sada ga ostavimo da se diže. A sada riječ od naših sponzora. Havajke sa Pazarke sa Hazara nudimo ne samo najbolje cijene, već i najbolju kvalitetu. Dođite već i danas na jednu od naših brojnih lokacija i kupite jedan par, jer zaslužujete. Pazar, sa vama, za vas. Čučni dole. Sad kad nam se tijesto diglo, slijedi sljedeći proces. Sonja! Dobar dan. Danas...